U toku je sadnja ruža u najljepšem parku u Evropi, arheološki park Ravne 2 u srcu Bosne i Hercegovine. U toku je sadnja ruža, to je jedna divna donacija od 60 ruža, crvenih ruža koje smo dobili. To nije jedina donacija cvijeća ove godine, naime mi smo još prošle godine najavili da će ova godina biti godina kada će ovaj naš park postati i park cvijeća, tako da on neumitno to i postaje. S ovim ružama, osim 40 velikih ruža u našem ružičnjaku, napravit ćemo još jedno crveno srce sa ružama, tako da će se one vremenom širiti po našem parku. Ovaj dio parka inače ove godine imao veliku pažnju, kao što vidite iza nas je naša instalacija u zgradnji, riječ je o vremeplovu, 24 velika stuba na koja će doći slike 24 lokacije, 24 države, riječ je o misterioznim arheološkim lokacijama, primjera radi, jedan stup će biti posvećen Egiptu, nacrtat ćemo egipatske piramide, sfingu, hieroglife, jedan će biti posvećen Peru, Machu Picchu, jedan Velikoj Britaniji, Stonehenge-u i tome slično. Što znači da će to biti kao jedan prolaz kroz prostor i vrijeme. Nadalje, vrlo lijepo smo uredili ovu našu obalu potoka, ona je postala kamena obala, napravili smo novu instalaciju dole, riječ je o vodenoj stabzi za masažu stopala, sve su naše instalacije u parku od ranije besplatne i sada su besplatne, tako da ćemo da pokušamo da održimo da se ulaz u park ne plaća, da se parking ne plaća, da se naši sadržaji ne plaćaju i na taj način da privučemo ne samo domaće ljude iz Visokog, već i iz Bosne i Hercegovine, ali iz čitavog svijeta. Povratak radnika i volontera probudio je zvukove prirode u parku. Zapravo, prije 4 godine, kada sam kupio ove parcele, tada zapuštene, blatnjave, močvarne, neuredne, sa divljim deponijama, očigledno su tjerale sav živi svijet, uključujući ptice. Ptice su ipak vjesnici jedne ljepše organizacije, urednosti i prije 3 godine smo prvi put začuli ptice i to u većem broju. One nas već 3 godine prate, dakle gdje god radimo, tu su i cvrkuti ptica i to je nešto što je posebno kada dođete u park koji je toliko blizu jednom gradu kao što je Visoko, da dva osnovna zvuka koje čujete su cvrkut ptica i žubor vode. To je ono što odmara ne samo tijelo, već i dušu i to je ono što nudimo svima koji dođu. Ovo je park bez stresa, to je ono što nam danas treba. Što znamo, iz ovog parka nam vodi divna, novo uređena pješačka staza piramida koja je odlično markirana, koja je dugačka 5,5 km, koja je već sada dosta dobro posjećena i gdje očekujemo da će tokom ove godine, a osobito narednih godina, biti veliki broj ljudi kojima je stalo do imuniteta. Dakle, kada živimo 24 sata u stresu, sa vijestima, sa neizvjesnošću, sa manjim primanjima, na jedan put dolazak ovdje u park, dolazak u ovu stazu, naravno u tunele, omogućava da dolazi do regeneracije. Izlazimo iz tog kao električnog kola stresa, oslobađamo se svih tih pritisaka i onda počinjemo da radimo na sebi. A riječ imunitet bit će ključna riječ za našu budućnost. Kakve su šanse da se osim ovih ruža koje vidimo u pozadini, ona stara domaća đulbe šećerka posadi, jer stari visočki doktor Asim Nuhić je rekao da za upalu pluća nema ništa bolje nego čaj od listova đulbe šećerke. Šanse su odlične, ja i ovim putem pozivam sve koji su zainteresovani da ostave svoj energetski potpis i pečat u ovom parku, da nam donesu biljke do kojih je stalo, da ih posadimo ovdje, jer mi imamo, kao što znate, onaj kružni, jedan spiralni botanički vrt sa 16 različitih ljekovitih biljaka, od kojih se prave čajeve koje se upotrebljavaju za različite poremećaje u organizmu, gdje opet obrazujemo ljude, educiramo i govoreći da su zapravo lijekovi za većinu naših bolesti u prirodi, od biljaka. Što se više tome posvećujemo, što se fokusiramo, što više saznajemo, bit će nam život lakši i bolji. Dakle, umjesto onih lijekova koji su vrlo često nepotrebni, ne govorimo o onima koji su neophodni, ali oni koji nisu potrebni, vratimo se prirodi i kao što smo imali veliki broj slučaja ljudi koji nam dolaze u naše tunele rane pa su odbacili lijekove i za šećer, i za pritisak i tome slično,
ovaj dodatak, prirodni dodatak, parka, pješačke staze, ljekovitih biljaka, može učiniti da svi budemo zadovoljni i sretni, jer izlazak ljudi iz ovih izolacija koje su trajale 2 ili 3 mjeseca iz stambenih prostora, okruženi tehnikom, zračenjem 24 sata na dan, će označiti i naš povratak prirodi. Priča sa doktorom Semirom Osmaragićem uvijek je prepuna korisnih informacija. Tako će sigurno biti i narednog puta kada budemo posjetili Arheološki park Ravne 2.